veliki je dan zato jer danas ovdje, u Vižinadu, u Istri, svjedočimo još jednom aktu suživota, razumijevanja, prijateljstva i međusobnoj toleranciji. I upravo ovdje u Istri, i zato posebno volim doći u Istri, ta poruka kako je moguće zajedno živjeti, kako je moguće biti prijatelj s drugim i drugčijim, kako zajednička povijest koja nije uvijek bila laka, koja je znala opterećivati, može povezivati, ne dijeliti, jest nešto što posebno cijeni. Istra je, i zato volim doći u Istru, dobar primjer, Istra je dobra poruka. Dobra poruka za Hrvatsku, za Europu i za cijelu našu zajednicu, većinski narod i manjinske zajednice kojih u Hrvatskoj zaista ima puno. I kao predsjednik Republike Hrvatske, posebno sam ponosan da bez obzira što bude ponekih problema, Hrvatska jest zemlja u kojoj svi možemo živjeti zajedno. U kojoj teška povijest i starija i novija nije spriječila ljude da budu prijatelji.